Drage učenice i dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli u glazbenu kulturu za 6. razred osnovne škole. Danas ćemo govoriti o tome kako se glazba i ljeto vole. Za današnji rad trebate računalo, tablet ili mobilni telefon, papir i olovku. Ovdje su poveznice pomoću kojih ćete doći do glazbenih primjera koje smo koristili u ovoj video lekciji. Za početak razgibajmo glas i ruke uz pjesmu Bim Bam. Što je to hobi? Imaš li ti hobi?
To je svakako aktivnost iz osobnog zadovoljstva koja nam proširuje znanje i vještine, može doći iz bilo koje ljudskog djelovanja, a najčešće iz umjetnosti. Ponekad može prerasti u posao. Glazbeni hobi su oni vezani za pjevanje ili poznavanje sviranja na nekom instrumentu. Može biti ples ili odlazak na koncert, priređivanje koncerta, odlazak na festivale. Dakle, glazbeni hobi su mnogobrojni. Jedan od njih je možda i skladanje. Poslušajmo pjesmu Lava, a možda i vama krene lavina ideja kako kreativno provesti ljeto. Ako vam se svidjela pjesma Lava, možete još jednom poslušati kao karaoke, tako što ćete poveznicu upisati u tražilicu. Usput, slušajući odgovorite koji pjevački glas izvodi pjesmu, koje zvukove uz glazbu čujemo u samoj izvedbi pjesme i koji instrument prepoznaješ u ovoj pjesmi. Nauči je pjevati. Ako ste pažljivo slušali, u ovoj pjesmi izvedbu je pratio instrument ukulele. Ukulele je mala havajska gitara, ima svega 4 žice, može svirati melodiju i akorde, pripada trzalačkim glazbalima, a ovdje uz poveznicu možeš naučiti svirati osnovne akorde uz koje možeš onda pratiti i izvedbu pjesme Lava. Igra je aktivnost jedne ili više osoba, svakako služi za razonodu i zabavu. Igra može biti na otvorenom ili zatvorenom prostoru, a uglavnom trebamo doći do cilja pridržavajući se određenih pravila, ovisno o igri. Možeš li nabrojati svoje omiljene igre? Želiš li se igrati s prijateljima vani ili u kući? Gdje se rado igraš? Ovdje preko poveznice pogledaj kako su se nekad djeca igrala.
Različiti hobi i igra pružaju nam neiscrpne mogućnosti glazbenih događanja oko nas. Poslušaj pjesmu Kad bi svi i pokušaj odrediti o čemu govori sama pjesma, tko su sve izvođači. Izradi glazbenu pratnju u programu Music Lab. Za kraj ili možda početak jednog dugog toplog ljeta, pokušaj navesti dječje igre s pjevanjem koje rado igraš svojim prijateljima. Na kojem dječjem festivalu možda vidiš svoju izvedbu ili neku svoju skladbu. I za kraj istraži kako i gdje bi organizirao karaoke pjevanje. Dragi učenici, hvala na pažnji.